Muzej zaboravljenih priča, kuća čudesa iz hrvatskih narodnih predaja. Jedinstveno je mjesto na ovim prostorima, gdje se bogata nematerijalna baština Hrvatske interpretira u autorskom konceptu jednog multimedijskog umjetnika, Zdenka Bašića. Katkad zaboravljamo na svoje pretke i čudesan svijet o kojem su pričali u tople ljetne noći. Čudesan spektar više od 100 magičnih stvorenja i pojava koja su nastanjivala maštu i vrijeme kada se svijet ljudi i vila preklapao. Copernice, mure, jankići, nevidinčići, baukači, mraki i druga bića ponoći, osvita i sutona prelaze zidove sna. Ne trebaju im ključevi grada, prolaze kroz ključanice, pukotine i puškarnice, smještaju se u bunare, dvorišta, vrludaju stubištem izgubljenih koraka, skrivaju se pod stolovima, čuče u kutovima. Muzej postaje njihovo privremeno utočište, sklonište u sjenovitim nišama i zakucima, na samoj granici sna i jave, snova i stvarnosti. Ta bića majke zemlje, slojevitih i proturječnih osobnosti, božanska i demonska bića, imaju na raspolaganju sve vrijeme ovog i onog svijeta, osluškuju i šapuću u polumraku, prelaze iz priče u priču. Traže samo tren da ih se čuje.